Nalazimo se na središnjem gradskom trgu, s nama Jakub Perković, predsjednik udruge branitelja. Gospodine Perković, vaš komentar danas oslobađajuće presude za hrvatske generale Markača i Gotovinu. Svi hrvatski branitelji, bili u Hrvatskoj, bili u Bosni i Hercegovini, ovaj dan su čekali kao dan slobode. Za nas branitelje nikada nije bilo sporno da su hrvatski generali neopravdano osuđeni i današnja presuda dala je za pravo svim hrvatskim braniteljima zajedno s našim zapovjednicima da je pravda spora ali dostižna. Vezano za Tihomira Blaškića, je li moglo u njegovom slučaju isto biti ovako? On je osuđen na ono vrijeme koje je proveo pritvor, ali evo, Gotovina i Markač nisu. Pa evo, i svi vojni analitičari koji se bavili ovim problemima jasno su dali do znanja da nisu očekivali oslobađajuću presudu. Nažalost, general Blaškić neopravdano i nevino je odležao određene godine u zatvoru. Očekivali smo i njegovu oslobađajuću presudu, ali nažalost, kažem, politika se previše uplela kod tih presuda. Ali evo, hvala Bogu, pokazalo se da kod naših generala Gotovine i Markača, politika ipak nije toliko odigrala značajnu ulogu, nego je ipak pobjedila pravo i pravda. Postoji li neka razlika Haškog suda prema generalima, odnosno vojnicima koji završili u Haškom sudu iz Bosne i Hercegovine i kada je u pitanju Republika Hrvatska? Pa već sam rekao kako je politika uplela svoje prste, nije dopustila pravdi da odigra ključnu ulogu. Na kraju sve žrtve hrvatskih branitelja, hrvatskih zapovjednika koji su odležali u zatvoru bit će adekvatno nagrađeni i sve ovo danas što se događa u Republici Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini dalo je za pravo svima nama da smo bili u pravu i da je borba za slobodu i neovisnost kako Republike Hrvatske tako i Bosne i Hercegovine nije imala svoju cijenu, a žrtve su nažalost i ovom prilikom ponijeli najviše naši generali, naši zapovjednici, ali evo, ovo je danas i satisfakcija za sve njih, ali i za sve hrvatske branitelje i za cijeli hrvatski puk, bez obzira bio on u Bosni i Hercegovini, Republici Hrvatskoj ili cijelome svijetu. Hvala lijepo. Hvala i vama.